Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u novi poslovni kutak. U ovoj emisiji donosimo sljedeće teme. Održana Rotaraction konferencija, zaposli se i ostani u Hrvatskoj. Četvrti zagrebački obrtnički sajam, mladima predstavljena obrtnička zanimanja. U prostoru Studentskog centra u Zagrebu održala se Rotaraction konferencija pod nazivom Zaposli se i ostani u Hrvatskoj. Konferencijom se željelo povezati potencijalne buduće poslodavce sa studentima u svrhu zaposlenja i ostanka u Hrvatskoj. Predavanja, radionice i ostala zanimljiva događanja vezana za temu Zaposli se i ostani u Hrvatskoj obilježila su održanu Rotaraction konferenciju u Zagrebu. Studentima se putem njih željelo ukazati na prilike zaposlenja koje postoje u Hrvatskoj. Danas ovdje organiziramo jednu konferenciju na temu Rotaraction ostani u Hrvatskoj kako bi potaknuli studente završnih godina fakulteta da im ukažemo na prilike zaposlenja da još uvijek postoje u Hrvatskoj. Tako da kroz cijeli dan odviraju se različite predavanja, konferencije, sajmovi na kojima oni mogu sa firmama sjesti, razmijeniti životopise. Također odvijaju se i radionice životopisa. Također na sajmu karijera brojne su firme se pojavile kao što su Rimac, Coca-Cola, Ernst & Young, Nestle, koji su se došli predstaviti studentima da i oni primaju još uvijek studente i s njima porazgovarati o mogućnostima zaposlenja. Upravo su predstavnici različitih tvrtki koje su sudjelovale na konferenciji željeli studentima pokazati kako postoje prilike za zaposlenje na studentskim poslovima kao i nakon studija. Pa definitivno i možemo poručiti da ostanu, jer definitivno prilike ima, samo na nama je to koliko ćemo sve stvari iskoristiti. Brojni predstavnici tu firma sami su potvrdili da posla ima, da traže studente, fali im osoblja mladog, obrazovanog, koji bi preuzele određene odgovornosti, ostali pokazali lojalnost prema tim firmama. Tako da u svakom slučaju sve na nama, mi moramo sami ulagati u sebe, obrazovati se dodatno, čak ta formalna edukacija više nije toliko ni bitna što su sami potvrdili. Bitno je ulagati u nekakve set kompetencija i vještina da se sami razvijemo i ponudimo tržištu rada. Odgovor na glavno tematsko pitanje, otići li ostati u Hrvatskoj, dali su nam mladi ljudi koji su se odlučili na ostanak. Definitivno ostati. Mi smo osnovali firmu prvenstveno da bi povećali izvoz. Znači naša cijela usluga, sve što radimo, izvozimo prema van. Nismo uopće fokusirani na hrvatske klijente. Hrvatska je idealna zemlja za tako nešto, pogotovo u IT sektoru gdje su hrvatski zaposlenici, odnosno developeri, jako cijenjeni u svijetu, u Europi, u Americi i tako dalje, i njihove usluge možete izvesti po puno više cijeni nego u Hrvatskoj. Pa definitivno ostati, pogotovo u našoj industriji gdje je taj profil jako tražen. Mi uvijek primamo mlade snage, zbog toga smo raspisali različite studentske prakse, studentske poslove, imamo radionice besplatne za studente koje održavamo tokom ljeta. Recimo ja osobno sam primjer osobe koja je otišla u inozemstvo i bila par godina i onda se vratila natrag, tako da naš odgovor je definitivno Hrvatska. Dok je u Hrvatskoj sustav možda nesređen s obzirom na zapadne zemlje, mladima to ne bi trebala biti prepreka za stvoriti nešto više. Pogoda je nesređen sustav u Hrvatskoj, bavimo se nekakvim kurikularnim reformama i sve to nije trenutno bitno. Bitna je ta činjenica da koliko god je nesređeno, tu postoji prilika da se razvije nešto više. Upravo u tom, puno bi se možda teže probili u vanjskom nekakvom sustavu gdje je sve uređeno, gdje je potrebna veća konkurencija, uređeniji je sustav. Dok ovdje, dok je god nesređeno, puno je prilika da se možemo razviti i naći nišu u kojoj se možeš razvijati. Trud uložen u konferenciju prepoznala je nekolicina investitora i poduzetnika kao što su Ognjen Bagatin, Hrvoje Prpić i Davorin Štetner. Na Zagrebačkom velesajmu u organizaciji Obrtničke komore Zagreb održao se četvrti Zagrebački obrtnički sajam. Na sajmu su predstavljena obrtnička zanimanja osnovnoškolcima, ciljem da ih se potakne da obrazovanje nastave u nekoj od strukovnih škola. Veliki odaziv osnovnoškolaca na četvrti obrtnički sajam dokazuje kako vlada interes za obrtnička zanimanja, te da ona ipak nisu postala drugorazredna zanimanja. Tome u prilog govori brojka od očekivanih 7000 posjetioca.
četvrti obrtnički sajam, rekao bi da je već postala tradicija. Prije svega, mislim da je broj ili odaziv djece sve iz godine u godinu sve veći. Prošle godine bilo je negdje 6000 učenika 7. i 8. razreda. Kažu da će ove godine biti preko 7. Ali ono što mi se čini da je također bitno, da je prošle godine upisano 7, odnosno 6 razreda više nego godine prije u strukovna obrazovanja, što znači da i organizacija ovog sajma sigurno utiče na način da broj djece sve više ide u obrtnička zanimanja. Jer prije svega, ja sam siguran da obilazeći ove obrtnike koji su pokazatelji onoga što obrt radi, uvidjeli da je to dobro zanimanje, da je to samo zaposlivost i da po završetku srednjeg obrazovanja mogu se i zaposliti. Očekivani broj učenika oko 7000, znači imamo, planiramo negdje 1000 više nego prošle godine. Mislim da smo došli do vrhunca nekako što se tiče organizacijski, da je paviljon pun, što su neke slatke muke, i nadamo se da ćemo sljedeće godine ići na još veći paviljon, na način da će nam naravno ovdje grad Zagreb i županija pomoći da to isfinanciramo, i sreći zbog toga da jednostavno došli situaciju da razmišljamo o tome da se moramo širiti. Na sajmu je vladao podjednak interes za sva zanimanja, a što je najvažnije za one koji planiraju svoju budućnost u obrtništvu, u svim predstavljenim zanimanjima nedostaje radne snage. Pa evo, zanimanje je za sva zanimanja. Znači, ne možemo reći jedno zanimanje da ima viška radne snage. Znači, definitivno sve ovo zanimanje na sajmu danas su treba radne snage, treba obrtnika, i vjerujem da roditelji će ovo prepoznati na način da svoju djecu smjere u strukovne škole obrtničke, da im daju kruh u ruke, da sutra jednostavno mogu mirno živjeti dalje. Naravno, uz školovanje i sve, da jednostavno bude bolje obrtništvu, gospodarstvu i državi u cjelini. Kako postoji sve veći interes, potvrđuje ravnatelj Srednje strukovne škole Samobor, koji je istaknuo kako je njihova škola ove godine povećala ponudu zanimanja za izučavanje. Pa evo, ja mogu reći da naša škola čak nudi ove godine 9 različitih zanimanja. Mi se uvijek možemo pohvaliti da imamo i tehničara za mehatroniku i tehničara za računalstvo, i da je najpoznatiji hrvatski gospodarstvenik u Samoboru u našoj školi. Gospodin Rima završio našu školu, ali svi učenici koji upišu bilo koje strukovno zanimanje, ono je zapravo traženo i deficitarno, i bilo bi dobro da postanu majstori, jer su tim zanimanjima, i na kraju krajeva, što se tiče vertikalne pokretljivosti u Republici Hrvatskoj, ona je i dalje osigurana ako neko smatra da bi trebao i nakon što završi srednju strukovnu školu i obrani majstorski ispit ići i dalje. On za to ima mogućnost, ali najbolje da ostane majstor. Zato i jesmo mi u strukovnoj školi. Zagrebačka županija također radi na projektu čijom realizacijom će se poboljšati kvaliteta strukovnog obrazovanja, a time i broj obrtnika. To je da je srednja obrtnička škola Velika Gorica sa svojim partnerima, srednjom obrtničkom školom Samobor i srednjom obrtničkom školom Dugo Selo, lani imenovana regionalnim centrom kompetencija u strukovnom obrazovanju za djelatnost strojarstva. Time bi dobili 3 centra izvrsnosti u srednjoj školi Velika Gorica. To bi bio za numerički vođene i upravljene sustave i za 3D tehnologije. Srednja strukovna škola u Samoboru, centar izvrsnosti za automatiku i za obnovljive izvore energije, a srednja strukovna škola u Dugom Selu za robotiku. Mislim da bi kvaliteta obrazovanja digla se na značajno višu razinu. Također valja napomenuti kako učenike koji se školuju za obrtnička zanimanja županija pomaže kroz stipendije, a obrtnike kroz bespovratne potpore. Došli smo do kraja emisije. Pratite nas i sljedeći tjedan, kada donosimo nove zanimljive priče iz gospodarskog i poduzetničkog svijeta. Doviđenja!